ukazati na činjenice da Hrvatska nije sigurna zemlja. I kogod tvrdi da je Hrvatska sigurna zemlja ne govori istinu. Nedopustivo je da nam krijumčari ilegalnih migranata na našim cestama u Republici Hrvatskoj ubijaju obitelji. Svi znamo što se dogodilo. Moji Riječani, ljudi koje poznajemo, sve žice, majka i otac, ostavili su iza sebe maloljetnog sina, zato jer su poginuli, jer se u njih zabio krijumčar migranata sa koliko 12 migranata u automobilu. 64.400 ilegalnih migranata, ljudi koji protuzakonito probijaju našu granicu, zatražilo azil u Republici Hrvatskoj. Ako znate da 2015. je samo 200 ilegalnih migranata zatražilo azil, onda su to činjenice koje govore da se naše društvo stuboko mijenja i da u Hrvatsku u kojoj bilo tko od građana Republike Hrvatske će strahovati za svoj život, će plašiti se kad se vraća iz noćnih izlazaka i ne želimo nikakav romantizirani pogled na probleme migranata. Ako švedska premijerka kaže da godinama su uložili ogromna sredstva i da nisu uspjeli integrirati migrante u društvo, ako Danska dođe i kaže da imaju nultu stopu sada tolerancije na nove migrante, ako Macron kaže da potpuno pooštrava politiku prema migrantima, pa mi vidimo što se događa u Europi. A nas netko želi u narativu valjda uvjeriti da ovdje cvjeta cvijeće, da je sve u redu i da netko straši djecu s nekim, ne znam kakvim, strašnim pričama. Ne, gospodo, Hrvatska je u velikim problemima, Hrvatska više nije sigurna zemlja i mi danas ovdje želimo još jednom upozoriti na te činjenice i želimo pozvati vladajuće i sve one koji brinu o sigurnosti građana Republike Hrvatske da stave fokus na svoj narod, a da se ne brinu za svoje pozicije u Briselu i ne znam gdje sve oni sanjaju doći. Hvala. Brinite o svom životu i za djecu i za mlade i svom Hrvatske i sve. Stvar je da Hrvatska više nije sigurna zemlja. A evo, ja vam to govorim kao čovjek koji 14 godina dovodio u Hrvatsku u Rijeku muslimane i Srebrenice. 14 godina sam to radio, svako ljetovanje. Dakle, Hrvatska nije sigurna zemlja. A isto tako, kako se osjećaju sad nono i nona s 80 godina, koji su dobili brigu za 16-godišnjaka čiji roditelji su ubijeni na cesti. Dakle, to su činjenice, to nisu nikakva izmišljanja, niti preuveličavanja. Da se ilegalno prelazi granicu. Normalno je da krijumčari migranata probijaju granicu i da onda ljude divljaju nekim cestama da bježe od policije. Pa zamislite vi, dođite vi sad, dakle, sa svojim vozilom, ne znam gdje, u Bangladeš i bježite od policije. Dođite vi u Afganistan pa bježite od policije. Da, i sad pazite, mi razgovaramo što će se dogoditi ako bježiš od policije, ako da imamo protuzakonito probijanje granice Republike Hrvatske. Ja ne znam što je realno. Ja jedino znam ono što mi moramo napraviti. Vi kad imate doma svoju djecu, vi znate da vi imate odgovornost za svoju djecu. Imam dvije kćeri. I ja znam da kao roditelj imam odgovornost da toj djeci osiguram da budu sigurne i da im dam sve ono što mogu kao otac. Dakle, školovanje, odgoj, obrazovanje i sve ostalo. A onda su oni slobodni. Dakle, ljudi koji vode državu imaju legitimitet, imaju najveću odgovornost. Imaju škare i sukno svojim rukama da naprave sve što mogu da Hrvatska bude sigurna. Ako mi imamo činjenicu da u našoj državi krijumčari ilegalnim migrantima bježe od policije, rade nerede, imamo probijanje, dakle, ulaženje ilegalno, protupravno u vikendice, u kuće, imamo ljude koji se osjećaju nesigurnima, imamo naše žene koje se vraćaju iz noćnih izlazaka i kažu da nisu sigurne, imaju dobacivanja, dovikivanja tih ljudi. Dakle, mi imamo državu koja nema nikakvu strategiju, mi nemamo nikakvu uopće razmišljanja kako integrirate ljude, učenje hrvatskog jezika, kako sad pričamo o legalnim. Dakle, o ničemu naši ne razmišljaju, nego o tome ne znam ni ja o čemu, kako sebi osigurati neke pozicije.